Karlovac, Dinamo, Zagreb, Trgačice, prije druge skupine, a ona treća najjača skupina gdje ćemo vidjeti Mino Vuković, vodeć ovaj sezoni sa Zagreba 5. Dobro, mi završamo i na Cidić kreću, napred Cidić na treće mjesto, Sever na drugo, Atamo Mikolić na četvrto, čekamo prolaze prvih 200 metara, Dora Brzović na 31 sekunde, 31 sekunde, dobro prolaze, vidjet ćemo sada prati to Sever, Cidić na treće mjesto, Nikolić na četvrto. Ide tamo drugi pokušaj, idemo sada pogreška za Jano Koščak. Juniorski rekord Hrvatske preskočili, za sada je postavljena novi mlađi juniorski. Čekamo drugi prolaz na Koščak, još jedan prolaz, Brzović prolazi, drugi krug za 33, Olića prolaz, 65 sekundi, sjajna utrka, za sada Brzović, Nikolić, treba sada sljedeći prolaz na 600, a onda zvoni za posljednji 200 metara. Koščak ima će još jedan pokušaj, kao i Borne Cik na 5.01. 5.01 preskočio Horvat, Čević, Evgeni, Karavac čeka još svoj pokušaj. Ide prolaz na 600 metara, da vidimo sada. Ovo je prvi dan gdje je bilo sada 36 sekundi. 1.41, 1.41. Brzović Sever. Brzović uzme kuću mjesto. Cidić na treće mjesto, Nikolić na četvrtom. Tamo Sever ide sa vanjske strane. Još 100 metara do cilja, Severin Brzović, Nikolić prelazi na treće mjesto, čini četvrta. Počinje sama završnica, 50 metara do cilja i sada treća završnica, Lucija Sever Zagreb će biti pobjednica 2.15.16, 2.17, Brzović jedna na 2.18, Nikolić nešto na 2.21 i Cilić na 2.23.